Današnju emisiju posvećujemo jednom od osnivača teorije vjerojatnosti kao znanstvene discipline, čovjeku koji je rođen u Zagrebu 1906. godine kao Willibald Srećko Feller. Ime je dobio po svecu koji se slavi toga dana i kao jedno od 12 djece u obitelji. U studentskoj dobi promijenit će ime u William Feller, što će se preseljenjem u Ameriku vrlo lako pretvoriti u Willy. William Feller umro je 1970. godine, no njegovo djelo postaje sve važnije. Naime, citiranost njegovih radova je u zadnjih nekoliko godina narasla za oko 30-40%. Zamislite, čovjek koji je umro prije 40 godina, da njegov znanstveni rad ne samo da živi ili životari, nego je sve važniji i aktualniji što se više odmičemo od njegove smrti. William ili William Feller bio je i još uvijek je visoko cijenjeni znanstvenik. U svoje doba bio je pozivan i priman s najvećim poštovanjem. Bio je član nekoliko nacionalnih akademija i vrhunskih znanstvenih organizacija i odbora. Jedan je od inicijatora i prvih urednika uglednog referativnog časopisa za matematiku Mathematical Reviews. Pored 104 znanstvena rada, najpoznatiji je po monografiji Uvod u teoriju vjerojatnosti i njene primjene u 2 dijela. Jer Feller je bio gorljiv zagovornik uporabe matematičkih znanja u stvarnom životu i pojašnjava u svojoj knjizi o sveprisutnosti teorije vjerojatnosti. U današnje doba dječaci se klade i igraju kockicama. Novine objavljuju mišljenja javnosti, a magija statistike proteže se kroz sve dijelove života u tolikoj mjeri da djevojke s iščekivanjem gledaju statistiku svoje šanse da se udaju. Praktički odmah nakon što je tiskan prvi dio Uvoda u teoriju vjerojatnosti i njenih primjena 1950. godine, za nju su se zainteresirali sa svih strana svijeta, tako da je bila prevedena na ruski, kineski, španjolski, poljski i mađarski. Prije svih, dakle, preveli su ju za sebe Rusi, ističe profesor matematike dr. Darko Žubrinić, čijim trudom sakupljanja vrijednih informacija ponovno saznajemo o Felleru. A to, kad Rusi odluče odmah nešto za sebe uzeti s engleskog govornog područja, to baš i nije čest slučaj. I to u vrijeme kad je ruska znanost u tom području daleko ispred američke. Ili možda da bude malo preznije osjetno ispred, tako same Amerikanci govore. Znači, Feller je bio u tom smislu avangardan za američku sredinu u to vrijeme i to je bilo naravno i vrijeme kada je sa tom knjigom, a i sa drugima koji su se u to vrijeme pojavljivali, područje teorije vjerojatnosti postalo na neki način priznata grana matematike. U drugoj knjizi koja je izašla 1966. godine je jedan poznati američki matematičar Giancarlo Rota objavio na koricama te knjige jedan prikaz o njoj i on je ustvrdio da je njena važnost u tome što predstavlja najljepše i najbolje pisanu matematičku knjigu među još samo 2 ili 3 u cijelom 20. stoljeću. Znači, radi se o tome da se Feller nastojao svojom knjigom približiti čitateljima. Znači, ona nije formalno pisana, gdje se već u prvoj rečenici čitajući knjigu spotaknete, ne znate što je pisac htio kazati, a ima i danas takvih autora gdje već na prvoj stranici ste bespomoćni, vidite da ne možete dalje. Međutim, Feller vas vodi za ruku, dakle doslovce iz rečenice u rečenicu, tako da njegove te 2 knjige imaju ne samo matematičku vrijednost, nego i beletrističku. Za Fellera kažu da je bio izrazito komunikativna osoba sam po sebi, a pored hrvatskog i njemačkog jezika govorio je i hebrejski, latinski, engleski, francuski i švedski, a hobi mu je bio prevođenje starih tekstova iz sanskrta. Uz sve to uspijevao je ostati fascinantna pojava u svojoj jednostavnosti. Jedna od tih fotografija prikazuje
scenu sa Fellerom pred školskom pločom i auditorij pred njime. I tu se vidi Feller u jednoj živoj gestikulaciji, njegov izraz lica nevjerojatno mnogo govori, ploča je puna matematičkih oznaka, međutim auditorij koji je s leđa sniman vidi se da upija svaku njegovu riječ, a i on se sam nevjerojatno uživio. Feller je bio izgleda nenadmašan u tome i njegovi kolege matematičari ga opisuju kao jednu od najživopisnijih osoba u povijesti matematike koje su oni poznavali. Upravo po toj energiji i emotivnosti, snazi kojom je prenosio svoja znanja i s kojim je ulazio u razgovor ne samo oko matematičkih tema, nego i puno drugih tema koje su ga zanimale. Njega je recimo povijest umjetnosti zanimale su ga naravno i svakodnevne teme. Volio se svađati, dakle prepirati, diskutirati, provocirati, da bi razgovor bio što je moguće plodonosniji, da ne bi bio formalan, sterilan, da bi se ipak nešto rodilo iz toga. Zanimljivo je da je Feller bio, na moje veliko iznenađenje, i savjetnik IBM-a 60. godina. Mi znamo što danas znači IBM u smislu razvoja računala i tako dalje. Zamislite, već 60. godina je Feller bio znanstveni savjetnik za razvoj IBM-a u različitim smjerovima. Recimo, jedan od smjerova je bio ne samo teorija vjerojatnosti u računalstvu, nego i u biologiji. Joseph Leodoub, glasoviti američki matematičar, napisao je o Felleru. Oni koji su ga osobno poznavali najbolje pamte Fellera po njegovu užitku kojim je prihvaćao život i po uzbuđenju kojim je iz svoje beskrajne riznice izvlačio anegdote o životu i njegovim apsurdima, osobito apsurdima koji uključuju matematiku i matematičare. Slušati njegovo predavanje bilo je jedinstveno iskustvo. Nitko drugi nije mogao predavati s toliko snažnim uzbuđenjem. Nitko nije mogao stvoriti u sebi, kao ni među slušačima, toliko snažno uzbuđenje. Wilhelm Feller je već iz Zagreba krenuo u svijet s najkvalitetnijim obrazovanjem. Prošao je kroz najbolje ruke, objašnjava profesor dr. Žubrinić sa Zagrebačkog fakulteta elektrotehnike i računarstva. Feller je ovdje završio 2 godine Mudroslovnog fakulteta i već je tada njegov potencijal bio primijećen. Nakon što je zbog naprednosti pred generacijom preskočio 2 razreda gimnazije uz dodatno pohađanje i privatne nastave. I u to vrijeme njegovi profesori neki su doista vrlo istaknuti u međunarodnim razmjerima. Jedan od njih je, na primjer, Vladimir Varičak, međunarodno poznati stručnjak već u to vrijeme za teoriju relativnosti, fizičar. Zatim je još jedan fizičar, Stanko Hondl, koji je bio i rektor Zagrebačkog sveučilišta, bio je i dopredsjednik akademije. Znači, vidi se da je Feller imao izvrsne profesore. Kad pogledate i tadašnje udžbenike, vidi se da su jako dobri, čak i za današnje vrijeme, moglo bi se kazati. I naravno, na preporuku svojih profesora 1920. godine on odlazi u jaču sredinu, jer vidjelo se da tako sposobnog mladog čovjeka treba poslati na najbolje mjesto na svijetu. A takva su u to vrijeme bila 2 mjesta u svijetu. To su bili Göttingen i Paris. I Feller se odlučio, budući da je to bliže, u Göttingen otići i tamo je došao na preporuku, ali kao regularni student. Međutim, odmah je bio primijećen da su rezultati, odnosno rješenja zadataka koje je Feller pružao među svim studentima, bila uvijek apsolutno korektna, gotovo nepogrešiva. I to je olakšavalo rad, naravno, asistentima koji su ispravljali zadaće, jer su se uvijek mogli osloniti na Fellera. On je uvijek imao ispravna rješenja i na temelju toga su i ostale zadaće ispravljali. Njegov mentor je svjetski poznati matematičar Richard Courant, iz jedne problematike koje nije još u teoriji vjerojatnosti, to je diferencijalna geometrija. Međutim, zanimljivo je da u pripremi tog doktorata se Feller mogao osloniti na rezultate koje je već u Zagrebu bio postigao, i ne samo postigao, nego izlagao na jednom seminaru
Znači, već u Zagrebu je zapravo ideja, pa i neki dijelovi disertacije su bili vidljivi. I Richard Curran je to bio prepoznao i to je jedan od razloga zašto je Feller mogao tako brzo i doktorirati. Znači, sa svojih 20 godina je doktorirao, to je 1926. Tako rani doktorat zapravo nije bila slučajnost. Feller je cijelo vrijeme imao prilike učiti od najboljih. Prošao je i kroz ruke velikog Hilberta, jednog od najvećih matematičara svih vremena. Da je tada Feller znao koliko će mu uspješan biti sin, ne bi se protivio njegovom životnom izboru. Otac njegov, Eugen Viktor Feller, je bio vrlo uspješan poslovni čovjek koji je imao tvornicu farmaceutskih proizvoda koncem 19. stoljeća u Grubišnom polju, a kasnije u Stubici Donjoj. I to je bila tako uspješna proizvodnja da je bilo, koliko se sjećam, preko 100 zaposlenih. Međutim, otac njegov je imao prodajnu mrežu tih bočica sa ljekovitim napitcima doslovce po cijelom svijetu. Dakle, ne samo po zapadnoj Europi, nego su ti proizvodi se prodavali i putovali i u Japan, i u Kinu, i u Sjevernu Ameriku, i u Južnu Ameriku. I doista je nevjerojatan podatak da je ta obitelj zaprimila oko 60.000 pisama zahvale iz cijeloga svijeta, koja je jedno vrijeme držala. Znači, to je početak razvoja farmacije i naravno veliki imetak koji su tim upornim dugogodišnjim radom ti ljudi stekli, pomažući naravno sve te obitelji u Zagorju i mnoge druge, trebale proizvodnju stakla za bočice, naravno. Dakle, sa tim imetkom su oni u Zagrebu izgradili 3 vrlo značajna arhitektonska objekta. Najpoznatija od tih 3 zgrada je današnji Europski dom. Današnji Europski dom u vrijeme gradnje, to je 1906. godina. Dakle, to je sam početak Jurišićeve, gdje počinje iz Trga Bana Jelačića. S lijeve strane, Jurišićeve ulice. To je bio prvi neboder u Zagrebu, 4-katni, i bio je kao takav velika senzacija i naravno bilo je puno prigovora zašto tako velika zgrada od 4 kata, što danas naravno smiješno izgleda. Međutim, ugao na ulazu u Jurišićevoj nije bio pod pravim kutem, nego je bio blago zaobljen i na tom zaobljenom dijelu je bila stilizirana bočica Elza Fluida, ali jako povećana na otprilike 3,5 metra. Dakle, oni su imali jedno originalno reklamiranje s kojim su vrlo uspješno nastupili i to je na neki način i otvorilo problematiku reklamiranja za kasnija poduzeća. Najstariji brat Ferdinand Feller, koji je u Zagrebu osnovao i prvu specijaliziranu instituciju za proučavanje problematike reklamiranja, zvala se Imago. Zamislite, 1920. godina, to je doista avangardno bilo u europskim razmjerima, moglo bi se reći, da ima i u Zagrebu jedna institucija koja se bavi problematikom reklamiranja sistematski i stručno. I zanimljivo je da je Ferdinand Feller autor jednog poznatog znaka koji svaki Zagrebčanin znade, pa može čak i u Hrvatskoj svaka osoba, a to je zaštitni znak poduzeća Getaldus za optiku. To je onaj G sa zvijezdicom, Getaldus, vrlo lijepo napravljen, koji na mnogim prodanim mjestima i na tvornicama postoji. Ne? Gotovo da nema značajnijeg matematičara koji se u svom znanstvenom radu nije oslonio na Fellerov prvi ili drugi svezak knjige Uvod u teoriju vjerojatnosti i njene primjene. Njegovi su radovi citirani 1320 puta. Zajedno sa ovom knjigom i osnivanjem tog žurnala i sa svojim znanstvenim opusom, Feller je za života doživio jedno iznimno rijetko priznanje. Naime, dobio je od američkog predsjednika nacionalnu medalju za znanost. To se dogodilo 1969. godine, međutim početkom 70. kada mu je nagrada trebala biti u Bijeloj kući uručena, on je nenadano umro i supruga malo kasnije u Bijeloj kući u jednoj posebnoj ceremoniji preuzela tu nagradu. To je nagrada koja je iznimno rijetka i koja se samo u najvećim znanstvenicima u Americi dodjeljuje.